glava druga. Kako obastrije gospod oblakom u gnjevu svom kćer Sionsku, svrže s neba na zemlju slavu Izraelovu i ne opomenu se podnožja nogu svojih u dan gnjeva svojega. Gospod potr nemilice sve stanove Jakovljeve, razvali u gnjevu svom gradove kćeri Judine i na zemlju obori oskvrni carstvo i knezove njegove. Odbi u žestokom gnjevu sav rog Izraelu obrati natrag desnicu svoju od neprijatelja i raspali se na Jakova kao oganj plameni koji proždire sve oko sebe. Nateže luk svoj kao neprijatelj, podiže desnicu svoju kao protivnik i pobi sve što bješe drago očima. Na šator kćeri Sionske prosu kao oganj gnjev svoj. Gospod postakao neprijatelj, potr Izraela, potr sve dvorove njegove, raskopa sve gradove njegove i umnoži kćeri judinoj žalost i jad. Razvali mu ogradu kao vrtu, potr mjesto sastancima njegovim. Gospod vrše u zaborav na Sionu praznike i subotu i u žestini gnjeva svojega odbaci cara i svečenika. Odbaci gospod oltar svoj, omrze na svetinju svoju, predade u ruke neprijateljima zidove dvora Sionskih. Stade ih vika u domu gospodnjem kao na praznik. Gospod naumi da raskopa zid kćeri Sionske, rasteže uže i ne odvrati ruke svoje da ne zatre, i ojadi opkop i zid iz nemogoše skupa. Utonuše u zemlju vrata njezina, polomi i potrprijevornice njezine, car njezin i knezovi njezini među narodima su zakona nema i proroci njezini ne dobijaju utvare od gospoda. Starješine kćeri Sionske sjede na zemlji i muče. Posule su prahom glavu i pripasale kostrijet. Oborile su k zemlji glave svoje djevojke Jeruzalemske. Iščilješe mi oči od suza, utroba se moja uskolebala, prosipa se na zemlju jetra moja od pogibli kćeri naroda mojega, jer djeca i koja sisaju obamiru na ulicama gradskim govore materama svojim, gdje je žito i vino, obamiru kao ranjenici na ulicama gradskim i ispuštaju dušu svoju u naručju matera svojih. Koga čuti uzeti za svjedoka? S čim ću te izjednačiti kćeri Jeruzalemska? Kako ću ti priliku naći da te utješim djevojko kćeri Sionska, jer je nesreća tvoja velika kao more, ko će te iscijeliti? Proroci tvoji prorokovaše ti laž i bezumlje, i ne otkrivaše bezakonja tvoja da bi odvratili ropstvo tvoje nego ti kazivaše utvore lažne i koje će te prognati pljeskaju rukama na tobom svi koji prolaze zvižde i mašu glavom za kćerju jeruzalemskom toli je grad za kojega govora da je prava ljepota radost svoj zemlji razvaljuju usta nate svi neprijatelji tvoji zvižde i škrkuću zubima govoreći proždrije smo ovo je doista dan koji čeka smo. Dočeka vidje smo. Učini gospod što naumi, ispuni riječ svoju koju kaza odavna, razori nemilice i razveseli tobom neprijatelje, podiže rok protivnicima tvojim. Viče srce njihovo ka gospodu, zide kćeri sionske, proljevaj potokom suze dan i noć, ne daj sebi mira i zjenica oka tvojega da nestaje ustani, viči obnoć u početku straže, proljevaj srce svoje kao vodu pred gospodom. Podiži k njemu ruke svoje za dušu djece svoje koja obamiru od gladi na uglovima svih ulica. Pogledaj, gospode, i vidi kome si ovako učinio. E da li žene jedu porod svoj, djecu koju nose u naručju? E da li se ubija u svetinji gospodnjoj svečeniki i prorok? Leže na zemlji po ulicama djeca i starci, Djevojke moje i mladići moji padoše od mača, pobio si ih u dan gnjeva svojega i poklao nežaleći. Sasvao si kao na praznik strahote moje od svuda, a u dan gnjeva gospodnjega niko ne uteče niti osta. Koja na ruku nosih i odhranih, njih mi neprijatelj moj pobi."